Prijatelju, reci, otišao si, evo, nema, nema, niti godina, dana da si otišao. E, dobro mi izgledaš, Slavko, reci mi, e, kako ti izgleda sve ovo skupa sa, sa, sa Zokijem i, i ekipom? Dobro, dobro, dobro. Reci nema mi, bolje. Slavko, reci mi, e, u mirovini si sad, ništa ne radiš? A radim, uvijek nešto. Morate uvijek raditi nešto. Bez rada, nema ništa. Reci mi, Slavko, kako komentiraš pobjedu naše e, koli? Ne, ne naredi bolje. Bolje ne naredi. Ne Re, reci, bolje. Mi, reci mi, Slavko, vidim da si od onog piskutavog glasa, sad imaš jedan pravi muževan glas, reci kako si se odlučio na tu estetski, taj estetski zahvat? Kako naredi, tako mora biti. Znači, znači, neko ti je naredio. Reci mi, ko ti je naredio, da li je to došlo... Iz vrha komunističke partije ili od negdje, negdje drugdje? Samo nek je nama dobro, a nek bude ko voć. Slavko, vidim, od, odi dve minute, Slavko, sjedi. Sjedi, Slavko, dve minute, samo pomalo da mi ne... Vidim da si, Slavko, dobro. Sjedi, prijatelj. Reci, reci, nemoj da sjedi, nemoj ne sjedi. Teško, dobro, teško, ti stoj, ja ću sjediti. Slavko, reci mi, jel te što muči? Ništa me nema muči. Imaš, imaš kakvi problema? Imaš samo malo veću e, Znači, vidiš, Slavko moj, ti koji si bio na visokim pozicijama stalno i ti koji si, koji si uzeo dobru lovicu, a to znamo, je tako? Ne, sad ne. A, evo, sad, evo, na. Znači, ti koji si dobru lovicu uzeo, koji si promijenio boju glasa, kamuflirao si se u, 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 u ribara, u ribara si se kamuflirao, imaš problem, male mirovine. Reci mi, znači nije ti dosta 6800 kuna mirovine. Nije meni je... e. e, sad tu je. Evo e, ovako, ja ću probati riješiti Slavko tvoj problem. Može. Da mirovina bude veća. Jel može? Ti samo moraš govoriti za mnom čarobne riječi. Jel može? Ajmo. Ajmo, ajmo, ajmo. Čarobne riječi. Znači, za mnom ponavljaj. šira, šira. Šira. 시라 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 카페 훌룽가 후 훌룽가 후후후 네 사마하고 룽가 후후후 룽가 후후후 우프 우프 아아 우프 우프 아아우우아아아아아아아아아아아 Aaaa, hajde, nema, nema. A, još samo za kraj dan, aaaa, Da, tako, aaaa, eto, Slavko, evo, od sljedećeg mjeseca Mirovina je puno bolja. Pozdravi mi svih i Kseniju. Bok. I na Može, može, drž se. Slavko, bok, odlično si se kamuflirao. Bije ovo naš Slavko. Lijep pozdrav i njemu smo riješili problem. Lijep pozdrav i on će imat veću Mirovinu. Lijep pozdrav i vi dođite kod psihoterapeuta Sajka. Lijep pozdrav.